Ponovno u školskim klupama, ali ovaj put u 40-ima. Ima svoju tvrtku, ali Jasminka je pred nastavnike stala. Podatke ćemo držati uvijek u nekakvim rasponima. Kako bi se doškolovala za knjigovotkinju? Potrebno mi je radi dobivanja nekakvih potvrda koje će mi trebati za godinu ili dvije dana. U ovom učilištu još je oni koji poput Jasminke razmišljaju unaprijed. Populacija je šarolika. Imamo osobe koje dođu k nama nakon završene srednje škole, imamo studenata, imamo osobe srednja dob, a imamo i umirovljenika. Kamo sreće da je tako na razini države. U procesu cjeloživotnog učenja u Hrvatskoj sudjeluje tek 2% stanovništva, dok je prosjek Europske unije 8%. Gospođa Nikoleta ima 55 godina i 3 zanimanja, ali nije zaposlena, pa se želi prekvalificirati za slastičarku. Nož i vatra su mi uvijek bili prva igračka. Ovakva želja za učenjem uvijek je dobrodošla pri potrazi za poslom. Kad se usavršavate kroz različite programe cjeloživotnog učenja, zapravo vi sebi otvarate priliku da biste mogli konkurirati. Baš poput ovih mladih ljudi koji su tek diplomirali i kojima dobro dođe svaka nova vještina. Komunikacija, ona ostavlja pisani trag. Pa tako i pohađanje radionice o pisanju poslovne elektroničke pošte. Da usavršim svoje nekakve kompetencije koje sam stekla kroz studiranje i da se što bolje predstavim poslodavcima. No Hrvati su i pri tome posebni. Uvijek pitaju da li se to upisuje u radnu knjižicu, dok je možda manja osviještenost o važnosti ovih neformalnih vidova učenja. Bilo zbog posla ili zadovoljstva, u svakoj životnoj dobi vrijedi zagrijati stolicu.